Dobro vam jutro, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne naše emisije. Naša današnja gošća u Sada Vlada je ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledateljima i slušateljima. Ministrice, jeste li mogli sanjati da će resor koji preuzimate, kad ste ga preuzeli, jer evo prvi put ste sad u emisiji u toj funkciji, biti ovako zahtjevan? Do sada je uvijek Ministarstvo turizma bilo onako jedno lijepo ministarstvo gdje sve se fino događalo, godine su išle sve bolje i bolje i sad odjedanput ova situacija. Jesmo, znali smo i na početku i same pandemije, vidjeli ste što se događalo, kako je bio sam tijek događaja i znali smo što očekujemo i što ulazimo. I upravo zato trebamo i pomoći resoru turizma koji je danas, kad pogledate, najviše pogođeni resor. Ono što nam je bitno za turizam, to je i mobilnost i otvorene granice, a znamo svi kako je sad što se događa sa industrijom putovanja. Druga stvar, turizam nije kao potreba za hranom, za lijekovima, za školstvom, nego nešto što je nama, kao što ste i sami rekli, dodatni nekakav luksus. I samim time dolazimo u resoru u kojem treba sada najviše raditi i omogućiti svima koji su vezani u samo turistički sektor, najviše im pomoći da se omogući taj oporavak same turističke sezone i da se pripremimo što bolje za ovo nadolazeće. Upravo to, idemo sad vidjeti zapravo čime ćete se baviti. Mjere pomoći, ovaj novi paket je donešen. Rekli ste da je turistički sektor najpogođeniji. Vidimo da su primarno ugostitelji najglasniji u iskazivanju svojih potreba. Kako mjere za sad funkcioniraju? Ima li kakvih operativnih problema u odobravanjima? Jer svima je najvažnije taj novac, koliki god da je, dobit na vrijeme. Pa prvo bih napomenula da je do sada Vlada Republike Hrvatske izdvojila oko 10 milijardi kuna za očuvanje radnih mjesta, znači što uključuje oko 630.000 radnika, zaposlenika iz 107.000 tvrtki. Dakle, samim time je Vlada već pokazala što je najvažnije, a to je očuvanje radnih mjesta i likvidnost. Upravo i kroz ovaj drugi paket takozvanih mjera s pomoći vodilo se računa prvo za očuvanje radnih mjesta, dakle u iznosu 4.000 kuna plus doprinose. Drugo, kroz COVID kredite koji su sami gospodarstvenici također tražili od iznosu od 1,3 milijarde kuna. I treće, ono što su oni tražili, jedan oblik obeštećenja, i nama je bilo tu izuzetno važno, tu su bile i ministar Ćorić i ministar Marić i ministar Aladrović i ja, dakle zajedno i predsjednik Vlade, načina kako da na jedan pravilan, racionalan način se budu svi zadovoljni. Nije samo tu bilo pitanje i turističkog sektora, već i drugih djelatnosti koji su vezane, priređivači igara na sreću, teretane, znači sportske djelatnosti, znači to je široka jedna lepeza uključenih dionika i o svima njima se razgovaralo upravo na tom sastanku. U kom smjeru će se sada dalje ići? Vidimo zapravo da je, pa i psihološki, posebno sad u prosincu, teško vidjeti zatvorene kafiće, nema organiziranih sajmova, nema, evo primjerice, Zagrebačkog adventa koji svi toliko vole. Do 21. prosinca su ove mjere propisane. Ima li mogućnost ili manevarskog prostora, brojke naravno nisu dobre, novo zaraženih, da se ipak razmatra da ono što ste primijetili sad u ovih 10 dana, da možda ima nekog prostora za popuštanjem nekih od mjera? Pa gledajte, situacija nije nimalo laka. Nitkome nije bilo, vjerujte mi, lagano donesti ove mjere. Uvijek se vodila nekakva ravnoteža između sačuvanja i zdravstvenog sustava, sačuvanja života naših građana i gospodarskog sustava. I mislim da se to do sada i stvarno to izuzetno dobro i kvalitetno radilo. I tome će se nastaviti voditi i računa i dalje, upravo pri donošenju i drugih mjera i načina kako ćete, ovo što ste vi sad rekli, da li postoji mogućnosti nekakve popuštanja. Sve to ovisi kakva je epidemiološka situacija. Znamo da ovakva kakva je, nije za sada dobra, ali treba pričekati, treba vidjeti kakav će rezultat ove mjere koje su sada na snazi donijeti i onda će se vidjeti. Mi naravno razgovaramo i cijelo vrijeme razgovaramo i sa HZJZ-em i sa stožerom, analiziraju se sve donesene mjere. Nitko mi, kao što sam rekla, nije lako, ali ove mjere su sada u ovom trenutku nužne. Dočeci nove godine također?
Pa gledajte, ne možete ići sad razmišljati o tome kad vidite ovako kakva je situacija. Pričekajmo da vidimo šta će biti do kraja ove odluke, do 21. prosinca kao što ste sami rekli, i vidjet ćemo kako će izgledati te brojke i onda ćemo sigurno znati u kojem će se moći smjeru krenuti. Sad, može se naravno ovo vrijeme zapravo zatvaranja iskoristiti za dobru pripremu sljedeće turističke sezone. Ono što će sigurno biti problem, to je osiguranje likvidnosti, primarno ugostiteljima, ali ne samo njima. Tu su i cijeli sektor putničkih agencija, nautičkog turizma, dakle više grana je zapravo zahvaćeno. Na koji način ćete im pomoći kroz kreditne linije, kroz možda novce iz EU fondova? Pa ovako, prvo bih rekla, mi smo na sastancima, dakle i sa ugostiteljima, to su konstruktivni stvarno bili razgovori i sa jedne i sa druge strane, svi smo svjesni svojih mogućnosti, ograničenja i ove situacije u kojoj se nalazimo. Također smo uključili u te razgovore sve ove druge djelatnosti, kao što sam napomenula, dakle ne samo i ugostiteljski sektor, već i one druge koje su vezane u te djelatnosti, a isto tako i što se tiče samih i teretana, na primjer i neke sportske djelatnosti, priređivači igara za sreću, znači svi su oni bili uklopljeni u taj jedan set mjera. Prijedlog ugostitelja išao u dva smjera, znači imali su dva modaliteta, mi smo sjeli i razgovarali, vidjeli smo ono što je najpravednije upravo za sve te djelatnosti, da se što veći i širi krug njih uključi u ove postojeće mjere. I onaj dio fiksnih troškova i pokrivanje fiksnih troškova mislim da je izuzetno dobro izračunati i da će biti najpravedniji način kako im pomoći, a da oni i dalje im mogu funkcionirati i pripremati se za novo razdoblje. Ono što ste spomenuli tu putničke agencije, također i o njima se raspravljalo prije par dana i kod mene je bio predsjednik udruge gospodin Tomo Fajn na razgovoru i znam dobro kako i putničkim agencijama, oni su isto u ovoj situaciji, nezahvalnoj situaciji izrazito, ali ono što je za njih i dalje važno je da su u programu za očuvanje radnih mjesta, a isto tako Ministarstvo turizma i sporta priprema jednu državnu potporu od otprilike 1,5 milijardi kuna koja će se upravo odnositi na sve ove djelatnosti što sam sad govorila, a između ostalog i za same putničke agencije. Turistički sektor je zapravo povukao u zadnjih nekoliko godina u smislu investicija, dakle i to je bio jedan od zamašnjaka i rasta BDP-a. Jesu li investicije sad u turističkom sektoru, primarno naravno u hotelski smještaj kojeg nam stalno nedostaje, jesu li one sad zastale zbog pandemije koronavirusa i imate li naznaka da će se nastavljati? Ovako, one su naravno sad malo u smanjenom intenzitetu kako je to bilo inače i zato je upravo bitno pripremiti za turistički sektor, isto kako sjetite se na početku same pandemije i odnosno mi smo, vlada je donijela na početku na vrijeme i zatvaranje granica, priprema kroz očuvanje radnih mjesta što je omogućilo upravo našem turističkom sektoru kroz te mjere da priprema se za turističku sezonu. On se pokazao vrlo inovativan, fleksibilan, on se pokazao tako sektor ko resor gdje su svi se pridržavali epidemioloških mjera i on je upravo bio jedan, uz ovu adekvatnu suradnju sa vladom, jedan od načina kako su omogućiti da Hrvatska bude sigurna destinacija i vidjeli ste puno puta su bile nekakve emisije, istraživanja, koliko se naši turisti osjećaju sigurno u Republici Hrvatskoj. Svi su stvarno uvijek pokazivali koliko je da se svi pridržavaju epidemioloških mjera i standarda. Ono što se pokazalo i za vrijeme i ove turističke sezone, velika potražnja upravo za onim smještenim kapacitetima visoke kvalitete. U hotelima, na primjer, nije bilo niti jednog zaraženog, znači poštivale su se sve epidemiološke mjere i standardi. Kuće na 8 i dakle, znači ono što i objekti koji su pokazivali i odnosno omogućavali fizičku distancu. I tako ćemo i u ovom smjeru sada i nastaviti, upravo i u pripremama, odnosno i u razradi ove nove turističke sezone. Osnovali smo jedan savjet koji će uključiti sve dionike u turističkog sektoru s ciljem oporavka turističkog sektora, s ciljem realizacije turističke godine 2021. i proširenje same turističke ponude. Znači bitno je da smo svi zajedno na istoj strani, upravo ono što smo pokazali u ovom prvom dijelu, da tako i nastavimo, jer na taj način možemo imati i vrlo dobru suradnju i jako dobre rezultate.
Sve udruge koje se baziraju na poslodavcima iz turizma već godinama traže smanjenu stopu PDV-a. Sad je taj zahtjev naravno opet na stolu, vrlo je izražen, posebice zbog svega ovoga što se događa. Je li to uopće predmet pregovora? Jer i među ekonomistima su podijeljena mišljenja, ima li smisla tu smanjivati PDV ili je bolje investirati i pogodovati proizvodnji, posebice prerađivačkoj industriji. Dakle, mi smo upravo i na ovim razgovorima i s ugostiteljima, to su bile njihove jedne od zahtjeva, dakle jedno je bilo ovo odvezano uz pokrivanje određene obeštećenja, odnosno pokrivanje ovih fiksnih troškova, nastava COVID kredita, očuvanje radnih mjesta, a drugi segment bio, razgovaralo se naravno i o PDV-u. Vlada kontinuirano radi na politici smanjenja svih i parafiskalnih nameta i drugih nameta i mi smo evo sada i kod Ministarstva turizma donijeli izmjene zakona o članarinama gdje su članarine, za turističke članarine smanjivale od 2016. pa do danas na neki 32% kad pogledate. Naravno, ali sada nam se pokazalo da je stabilan državni proračun vrlo važan, jer bez njega ne bi mogli imati uopće ovakve gospodarske mjere u ovakvom segmentu, u ovakvom obliku kakvoj danas je i o kojem mi sada razgovaramo i pokrijemo upravo sve ove djelatnosti koje su kroz njih uključene i ugrožene. I mislim da je to sada nama najvažniji, dakle, prioritet, ali isto tako moram napomenuti, meni kao ministrici turizma i sporta je važno da moj resor bude konkurentan, da bude konkurentniji na ostalim turističkim mediteranskim destinacijama. Dakle, ministar Marić za sad ne popušta. Mislim da ministar Marić radi izuzetno težak posao i da je i sad kreditna agencija Fitch je i sad pokazala upravo u prošli petak da vlada radi dobar posao i da mislim da svi moramo biti itekako zadovoljni, a ono na čemu ćemo mi dalje stvarno težiti je upravo kroz nove projekte, kroz projekte koje stvaraju dodanu vrijednost, dakle se uključuje, jer turizam mora biti zamašnjak razvoja gospodarstva. Ne treba ga gledati suprotno. Kroz njega moramo generirati i razvoj drugih industrija. To smo već nebrojeno puta ponavljali da taj udio od gotovo 20% u BDP-u turističkog sektora ne čini zbog toga turistički sektor problematičnim, međutim problematično je to da se ostale industrijske grane ne razvijaju brže ili barem jednako. Dok sada zapravo turistički sektor se nije puno oslanjao na povlačenje novaca iz EU fondova. Kakva je sad situacija? Možemo li u ovoj fazi programiranja pametno isprogramirati da se i iz tih europskih fondova zapravo njima prelije dio novaca, jer naravno da državni proračun neće moći podnijeti sve njihove zahtjeve i nadoknade koje bi im zapravo trebale kako bi se osigurala iduća dobra turistička sezona. Tako je, dakle ono što smo rekli, prvo turizam mora biti generator razvoja daljnjega. Znači mi smo, Hrvatska je turistička zemlja, Hrvatska će uvijek biti turistička zemlja zbog svog geografskog položaja, imamo, hvala Bogu, bogatu kulturnu baštinu, prirodnu baštinu i trebamo to dalje, znači, i razvijati. I ono na koji način mi gledamo to, pogledajte ranije, u prošlom višegodišnjem financijskom okviru od 14. do 20. turizam je bio zapostavljen u potpunosti. Ono što smo mi sada, dakle, prvi puta smo ušli u sve radne skupine za programiranje operativnih programa, što je veliki uspjeh. To znači da ćemo se i sam resor turizma i sporta omogućiti da imaju bespovratna sredstva za one projekte koji su nam nužni. Kad pogledate sada, znači za višegodišnji financijski okvir 12,6 milijardi bespovratnih sredstava nam je na raspolaganju. Treba to pametno isprogramirati, mi pa već sada radimo na tome i upravo tu još i jedan segment imamo, a to je kroz instrument za oporavak i otpornost. Dakle, imamo otprilike 6 milijardi eura bespovratnih sredstava. Vlada se pripremila, dakle radili smo na nacionalnom planu oporavka i otpornosti. I upravo kroz taj nacionalni program oporavka i otpornosti turizam ima svoju sastavnu, jednu odvojenu komponentu. Turizam je pokazao se također kao ono što smo rekli kao važan segment i mi projekte koje radimo sada, koji ćemo raditi kroz instrument za oporavak i otpornost, će biti projekti koji daju dodane vrijednosti, odmičući se od overturizma, onih svih negativnih stvari do sada koje su bile vezane u sam resor turizma, već podižući dodanu vrijednosti upravo onim drugim industrijama što smo danas razgovarali. Sada je već ovo zapravo vrijeme da se počne marketinški planirati iduća turistička sezona i krenut
sa ciljanim marketinškim potezima na tržištima na kojima zapravo želimo nešto napraviti. Vidimo i zgodnu vijest da recimo u Švedskoj Hrvatska jako dobro kotira i da postoji veliki interes za ljetovanje sljedeće godine u Hrvatskoj. Pripremali se to i na koja tržišta ćemo se zapravo, odnosno vi planirate se najviše oslanjati za iduću sezonu? Vidjeli smo da to što smo autodestinacija nas je prošle godine dobrim dijelom spasilo. Hoće li to ostati i za sljedeću godinu? Ovako, ja i kao predsjednica Hrvatske turističke zajednice, dakle, razgovarala sam i sa našim predstavništvima izvan Republike Hrvatske, upravo da čujem njihovo mišljenje kako je to izgledalo i kako su se pripremali za prošlu sezonu, što možemo popraviti i ono u kojem smjeru ćemo mi krenuti je jake kampanje i informiranje, jer to je ono što je bitno turistu kad dolazi, on mora znati, on mora imati informaciju a ono što smo se mi brendirali kao sigurna destinacija i što sigurno Hrvatska svakako to jest i već krećemo dakle sa jakim promidžbenim kampanjama, siječanj, veljača, pripremamo se za iduću turističku sezonu i jednostavno na taj način možete osigurati našim turistima koji dolaze, a ovo što ste sami napomenuli, mi jesmo autodestinacija i imamo izuzetno dobru cestovnu infrastrukturu što se pokazalo kao vrlo važan aspekt da nam se omogući da gost koji dolazi osjeća se sigurno, jer on dolazi svojim automobilom, svojim prijevoznim sredstvom, ne da Bože da bilo šta se dogodi, on može lagano otići, međutim to se nije događalo ove turističke sezone i mi ćemo svakako stavljati naglasak i upravo na naše autodestinacije, naše emitivna tržišta i dalje tu voditi velike promotivne kampanje. Jer sve mediteranske zemlje oslanjat će se upravo u sljedećoj godini na turizam kao glavni pokretač rasta BDP-a i zapravo povrata onoga što je izgubljeno nepovratno ove godine. Ministrice, moramo se naravno dotaknuti i sporta, s obzirom da je sport sad u vašem resoru turističkom. Najteže su svima pale, čini mi se, zatvaranja teretana i zatvaranja zapravo sportskih objekata, posebice za dječji uzrast i za amatersko bavljenje sportom. Raspravljali se dalje o tome, dakle pratili se šta se događa i imali recimo tu možda nade da se barem nešto omogući kako bi se ipak ljudi nastavili baviti tjelovježbom? Pa ovako, kao što sam rekla, sa donošenjem mjera nikom nije bilo lako, vjerujte mi, ni meni. Ja imam 2 školaraca, znači nitko me nije bilo jednostavno u ovom cijelom, ali ono što je najbitnije bilo sačuvati zdravstveni sustav, a i školski sustav. I mi kad smo razgovarali o samim mjerama, prvenstveno s obzirom da iduće godine je olimpijska godina, bilo je omogućiti prvoj i drugoj ligi, znači seniora u ekipnim sportovima i prva liga juniora, zatim prva, druga, treća kategorija u individualnim sportovima, da se oni pripreme i da nemaju nikakve prazninu u samim njihovim treninzima. Svakako da se razgovara, evo ja danas nakon ovog sastanka, odnosno razgovora s vama, imam sastanak sa 5 krovnih sportskih saveza i upravo ćemo i raspravljati o nekim dodatnim mogućnostima koje bi predstavili i poslije usuglašavali sa HZZ. Dakle, svi su upozoravali da teretane nisu žarišta, međutim ipak su zatvorene. Što su pokazivali vaši podaci? Pa gledajte, ono što je sada bilo najbitnije je spriječiti kontakte. Spriječiti kontakte među ljudima. Ja znam da je to jako sad bilo teška odluka za sve nas, ali ono što je bit, kao što sam rekla, smanjiti kontakte među ljudima, pričekajmo sad da vidimo kako će to izgledati nakon ovog 21. Nakon naših razgovora i onda ćemo vidjeti i naravno epidemiološke cijele situacije u Republici Hrvatskoj. Ili primjerice recimo evo u Zagrebu aktualno klizanje na šalati, što je na otvoreno, možda uz nekako smanjenje broja ipak da se, jer to primarno je za djecu, da se ipak nečim mogu baviti, posebno kad krenu školski praznici. Pa gledajte, i ono što stožer nije zabranio aktivnosti na otvorenom. Svakako su one poželjne aktivnosti na otvorenom i da se nastavi. Mi svi znamo da je Hrvatskom, imali smo nedavno i Europski tjedan sporta. Jedni smo od najneaktivnijih nacija kad pogledate u Europskoj uniji. Svakako treba raditi na promociji dodatno sporta, mlade uključivati što više u sportske aktivnosti. I samim time i zato je stožer nije zabranio aktivnosti na otvorenom koje su stvarno poželjne aktivnosti. Sad, treba naći tu mjeru, mi naravno, zato im kažem danas imamo i dodatne
dodatne razgovore, cijelo vrijeme razgovaramo, ali vodeći računa da zaštitimo živote naših ljudi i da omogućimo funkcioniranje zdravstvenom sustavu, što je u ovom trenutku najvažnije. Kada govorimo o sportu, koliko i oni mogu računati, evo spominjali smo, ali primarno za turistički sektor na povlačenje nekakvih novaca iz EU fondova s kojim bi također ova dugovanja koja će sad nastajati mogli sanirati. Tako je, mi smo sada kad smo se spojili, to je postala jedna uprava, jedno tijelo koje ravnomjerno gleda i za turizam i za sport, a svakako to se želimo povući što veća bespovratna sredstva u ovoj financijskoj omotnici. Nemojmo zaboraviti, u ovoj financijskoj omotnici mi sada su nam omogućili skoro pa duplo veća sredstva u odnosu na prošlogodišnju. I što se tiče samog sporta, mi smo i do sada, znači kad su bile one prve mjere, omogućili dakle negdje preko 17 milijuna kuna dodatnih sredstava za očuvanje radnih mjesta, za sportske udruge, oko 20 milijuna kuna za sportske saveze, da se omogući natjecanje, za očuvanje radnih mjesta. Teretane ulaze upravo u sve ove mjere što sam sad na početku, da se sad ponovo vraćamo na to, znači ulaze u te mjere, tako da smo stvarno vodili računa da se svaki segment iz sportskog sektora bude uključen u ove vladine mjere. Da, treba će zapravo naprosto preživjeti. Sad se vraćamo zapravo na objedinjenu priču svega onoga što je u vašem resoru zatvoreno. Mislite li da će biti dovoljno novaca, da će se osigurati da zapravo ljudi koji su sad naprosto zatvoreni i mjera za očuvanje radnih mjesta nije zapravo dovoljna da bi oni uspjeli preživjeti, ili očekujete da će se ipak i samo tržište primarno u turističkom sektoru, ali onda možda i u ovom sportskom dijelu što se tiče teretana, fitness centara promijeniti, da neće svi uspjeti preživjeti i dočekati sljedeću sezonu? Gledajte, nama sada što je najbitnije, očuvanje radnih mjesta i likvidnost. Zato se nastavlja s tom mjerom, a isto tako ono što sam napomenula, COVID krediti koji su nam izuzetno važni, 1,3 milijarde, i ovo što sam spomenula, državne potpore koje pokreće Ministarstvo turizma i sporta u iznosu od 1,5 milijarde kuna, upravo sa razlogom da se i turističkom sektoru i sektoru sporta omogući da preživi ovo sada razdoblje. Mm-hmm. Je li ovo možda, kažu da uvijek da su krize naravno i prilike, je li ovo sad prilika da se možda restrukturira i sam turistički sektor, da država jasno pokaže, pa evo i kroz nacionalnu strategiju, koje su to grane turizma koje bismo željeli razvijati, primjerice zdravstveni turizam, o tome se dugo govori. Ja ovu situaciju gledam kao izuzetnu priliku za naš turistički sektor, ko način da promijenimo svi način razmišljanja, jer kad pogledamo šta je do sada za ovo prošle sezone, znači šta je dobro funkcioniralo, ono što sam spomenula, znači objekti visoke kvalitete, to su turisti tražili, objekte na gdje su oni mogu biti malo izoliraniji, dakle i sami kampovi, hoteli, OPG-ovi, kuće na osami, svakako nam to daje jednu priliku drugčijeg sagledavanja cijelog turističkog sektora, i upravo smo se tome vodili pri razradi samog nacionalnog plana za oporavka i otpornost, da to budu projekti, dakle kao što sam rekla, dodane vrijednosti, da to bude sportski, zdravstveni turizam s naglaskom na ta ulaganja, da to bude malo i srednje poduzetništvo, razvoj OPG-ova, dizanja kvalitete na jednu malo veću razinu, i da to bude i sam proces digitalizacije, znači ono što je digitalno i zeleno, a mi toga, vjerujte mi, u našem resoru turizma imamo itekako puno za ponuditi takvih projekata. Je li onda možda zapravo došlo je vrijeme do promjene i nekog mentaliteta u pristupu samom turizmu, i zapravo hoće li možda, pa i zbog ove korona pandemije, završiti ta jedna era tog masovnog turizma na kakav smo bili navikli? Mijenjali se ta paradigma, evo vi sudjelujete naravno i na sastancima na nivou i Europske unije pa i šire. I ta paradigma se mora promijeniti, jer turist više, on bježi od masovnog turizma. Vi ste to mogli sada vidjeti, dakle, i oni će nastaviti, ima drugčiju svijest, znači drugčiju potražnju, i upravo ti projekti koje mi sad pripremamo i za instrument za oporavak i otpornost i za novi višegodišnji financijski okvir, upravo oni idu u tom smjeru. Mm-hmm. Odmičemo se od overturizma, odmičemo se od sezonalnosti.
Znači to su projekti na koje mi ciljamo. I moram vas naravno na kraju pitati, sezona skijanja, to mi svi kažu, hoće li se izdavati ikakve preporuke, da li ići na skijanje, ne ići na skijanje ove godine? Pa ono što sam napomenula više puta, legitimno pravo svake države koja ima zimski turizam i razvija zimski turizam da razmišlja da otvori skijališta i skijališku sezonu. Međutim, ono što će se, vjerujte, i oni voditi račun, a svakako i mi ovdje, to je epidemiološka situacija. Znači moramo se voditi kako će biti epidemiološke situacije, to će biti glavni, kako bi rekla, nekakav smjer da li će se ići ili neće. Ministrice Brnjac, hvala vam lijepa na gostovanju. Pitanja bi naravno bilo još. Vidjet ćemo se, ovo je zaista uvijek vibrantan sektor u kojem uvijek se ima o čemu razgovarati, a naravno i pratiti uspjeli se ispregovarati bilo kakvo popuštanje mjera. Hvala vam lijepo za jutros. Hvala vam još jednom. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je bila ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac, ja sam Elijana Čanderlić-Glibota, ostanite i dalje uz HRT.